Bože dragi, dok sunce zalazi i noć polako prekriva dan, predajem ti sve brige današnjeg dana. Pomozi mi da umirim svoje misli i da ti s povjerenjem predam sve što me opterećuje. U tišini ovog večernjeg sata želim slušati tvoj glas koji me umiruje i vodi. U ovim trenucima tišine, Gospodine, tražim da me tvoja blizina ispuni mirom. Svjestan sam da su dnevni izazovi često teški i da me mogu odvući od tvoje prisutnosti, ali sada dok se dan završava, želim ostaviti sve svoje brige i usmjeriti svoju pažnju na tebe. Ti znaš sve moje misli, ti razumiješ moje brige i znaš što mi je potrebno prije nego išta zatražim. Pomozi mi, Bože, da naučim čekat tebe u miru s povjerenjem da ćeš se pobrinuti za sve aspekte mog života. Učini moje srce strpljivim dok čekam tvoje vodstvo i tvoje vrijeme. Neka se u ovoj večeri moja duša umiri, a um oslobodi od brzine i buke svakodnevice. Dok se pripremam za noćni odmor, želim svjesno predati svaku brigu i svaki teret tebi. Nauči me da se odmorim u tvojoj blizini, da pronađem mir u tvojoj riječi i da osjetim sigurnost u tvojoj neizmjernoj ljubavi. Ti si moj zaklon i moja snaga, sigurno utočište u svakoj nevolji. U tebi pronalaze mir koji svijet ne može dati. Također te molim, Gospodine, da ova večer bude vrijeme za dublje razumijevanje tvoje volje za moj život. Daj mi mudrost da razlikujem što je važno od onoga što me može čekati i snagu da djelujem u skladu s tvojim planom. Ova tišina neka bude plodna, neka u njoj čujem tvoje šaptanje koje me vodi i obnavlja. Umiri moje misli i obnovi moju dušu, kako bi se mogao osloniti na tvoju nepokolebljivu prisutnost i ljubav koja osvježava i daje novu snagu. Kroz ovu noć podari mi spokoj, oslonjen na tvoje obećanje da si uvijek sa mnom, da me čuvaš i da me vodiš kroz svaki izazov. Oče nebeski, donosim ti svoje brige, strahove i sve što me danas opterećivalo. Svjestan sam da su tereti ovog svijeta često preteški za nositi, ali tvoja riječ me podsjeća da ne moram sve nositi sam. Ti si taj koji se brine za mene, koji me podržava u svakom trenutku mog života. Stoga, s povjerenjem bacam sve svoje brige na tebe, znajući da ih ti možeš nositi mnogo bolje nego ja. Gospodine, nauči me da istinski vjerujem u tvoje obećanje. Prečesto se uhvatim kako pokušavam sam riješiti sve probleme, kako se brinem za sutrašnji dan i kako se previše oslanjam na vlastite snage. Ali ti si me pozvao da sve svoje brige predam tebi, da pronađem mir u spoznaji da je tvoja ljubav prema meni nepokolebljiva i neograničena. Podsjeti me, Bože, da sam u tvojim rukama siguran i da tvoja providnost nadilazi sve moje brige. Dok u ovoj večeri meditiramo o tvojoj brizi za mene, molim te da mi pomogneš da se oslobodim tjeskobe koja me ponekad preplavljuje. Pomozi mi da se prisjetim svih trenutaka u mom životu kada si me vodio kroz tamne doline, kada si mi pružio snagu, kada sam bio slab i kad si mi donio mir u najtežim trenucima. Tvoj je jaram blag i tvoje breme lako. Pomozi mi da se u tebe oslonim u svim stvarima. Pomozi mi, Bože, da ovu noć započnem s potpunim povjerenjem u tebe. Umjesto da se zadržavam na problemima koje ne mogu riješiti, želim usmjeriti svoju pažnju na tvoju blizinu u mom životu. Neka moj san bude miran, znajući da si ti taj koji bdije nadamnom i da ćeš mi dati snage za sve izazove koje donosi novi dan. Učini da svaka briga koju imam postane prilika da se dublje oslonim na tebe, da raste moja vjera i da s pouzdanjem hodam putem koji si mi namijenio. Hvala ti, Oče, na tvojoj vjernosti i ljubavi koja me svakodnevno prati. Gospodine Bože, na kraju ovog dana moje srce ispunjeno je zahvalnošću za sve što si mi dao. U ovoj tihoj večeri želim ti prinijeti hvalu i blagosloviti tvoje sveto ime za svaku milost,
svaki dar i svaki blagoslov koji si mi pružio. Bez obzira na izazove s kojima sam se suočio, znam da si ti bio uz mene, vodio me, štitio i osnaživao. Bože, kada razmišljam o danu koji je prošao, vidim tvoju ruku u svakom trenutku, u radosti i u teškoćama, u susretima s ljudima, u malim svakodnevnim čudima koja često uzimam zdravo za gotovo. Ti si izvor svakog dobrog dara, a moje srce pjeva hvalu za tvoju neizmjernu dobrotu i ljubav. Bože, blagoslivljam te za dar života, za zdravlje koje mi omogućava da služim tebi i drugima, za obitelji i prijatelje koji su mi podrška i radost. Hvala ti za svaki osmijeh, za svaki znak ljubavi, za sve trenutke u kojima si mi pokazao da nisam sam. Kada se prisjećam svih blagoslova koje si mi dao, osjetim kako moje srce postaje lagano i ispunjeno mirom. Tvoja ljubav obuhvaća sve aspekte mog života i zbog toga ti zahvaljujem. Želim da moj život bude odraz tvoje dobrote, da svaki moj korak bude blagoslov onima oko mene i da moje riječi i djela uvijek slave tvoje sveto ime. Neka tvoj blagoslov Bože počiva na meni i na svima koje volim. Neka tvoja milost teče kroz mene i neka svaki moj dah bude molitva za hvalnosti i hvale. Dok se pripremam za san, želim se odmoriti u sigurnosti tvoje ljubavi, znajući da si ti uvijek sa mnom, bez obzira na sve. Moje srce pjeva, blagoslovljaj dušo moja Gospodina i sve što je u meni sveto ime njegovo. Hvala ti, Gospodine, što me voliš, vodiš i blagoslovljaš svakim danom. Bože, dok se približava kraj ovog dana i noć polako prekriva zemlju, dolazim pred tebe s molitvom da me obaviješ svojim mirom. U miru tvoje prisutnosti želim pronaći spokoj i sigurnost, znajući da si ti moj čuvar, moja stijena i moj zaklon. Tvoje riječi iz psalma 4. podsjećaju me da u tebi mogu pronaći potpuni mir i sigurnost, čak i u najtamnijim trenucima. Kako se pripremam za noćni odmor, želim se osloboditi svih strahova i tjeskoba koje bi mogle narušiti moj san. Znam da svijet može biti pun neizvjesnosti, ali vjerujem da ćeš me ti čuvati kroz ovu noć. Učini da moje misli prestanu lutati, da se moje srce smiri i da svaki dio mog bića pronađe mir u tebi. Gospodine, molim te za tvoju zaštitu dok spavam. Neka tvoja nevidljiva ruka bude nad mojim domom, čuvajući me od svakog zla, svake opasnosti i svake nevolje. Dok moje tijelo traži odmor, neka moja duša počiva u sigurnosti, tvoje ljubavi i brige. Ti si čuvar koji nikada ne spava i zbog toga se mogu opustiti, znajući da si ti budan i da me paziš. Neka ovaj san bude obnavljajući, da se probudim sutra s novom snagom i svježinom, spreman suočiti se s novim danom. Hvala ti, Bože, što si me vodio kroz ovaj dan i što ćeš me čuvati kroz noć. Tebi, Gospodine, nalazi mir koji nadilazi svaki razum, mir koji smiruje moj duh i daje mi sigurnost usred nemira. Dok tonem u san, neka me prati tvoj blagoslov. U miru ću čim legnem zaspati, jer znam da si ti sa mnom, čuvaš me i daješ mi sigurnost koja dolazi samo od tebe. Hvala ti, Bože, što si moj zaštitnik i što mi omogućuješ da se potpuno odmorim, znajući da sam siguran u tvojoj ljubavi. U tebe se, Gospodine, uzdam i s mirom odlazim na počinak. Gospodine, na kraju ovog dana dolazim pred tebe sa svojim srcem koje je ispunjeno zahvalnošću što si uvijek tu i što se brineš za mene. Tvoja riječ me podsjeća da si ti zapovedio svojim anđelima da me čuvaju na svim mojim putovima. Ovo piše u psalmu 91. Jer anđelima svojim zapovjedi da te čuvaju na svim putima tvojim. Hvala ti, Bože, što su tvoji anđeli tu da me štite od opasnosti i iskušenja. Dok se pripremam za noćni počinak, molim te da me obaviješ svojim svetim anđelima, da me čuvaju u svakom trenutku.
Neka njihova blizina donese mir mom srcu, neka me zaštite od svake prijetnje i neka me vode prema tebi, Gospodine, u svakom trenutku mog života. Bože, ti šalješ svoje anđele da me vode i čuvaju ne samo noću, već i svakog dana. Oni su tvoji glasnici, nositelji tvoje ljubavi i zaštite i zbog toga se ne bojim ni jedne noćne sjene, ni jedne tamne doline. Znam da sam okružen nebeskim čuvarima koji bdiju nada mnom i mojima, donoseći sigurnost i mir. Dok tonem u san, molim te, Gospodine, neka anđeli čuvari bdiju nad mojim snom, neka me zaštite od svih opasnosti i neka mi pomognu da se probudim osvježen i spreman za novi dan, ispunjen tvojom milošću. Neka me uvijek prate tvoji sveti anđeli da me vode kroz sve staze koje su preda mnom i da me čuvaju na svakom koraku mog života. Hvala ti, Bože, što nikada nisam sam, što si mi dao svoje anđele da me čuvaju. U tvojoj milosti nalazim sigurnost, u tvojoj ljubavi pronalazim mir i u tvojoj zaštiti nalazim snagu da se suočim sa svime što dolazi. Gospo, majko naša, u ovoj tihoj večeri dolazim pred tebe s molitvom u srcu. Ti koja si blagoslovljena među ženama, koja si izabrana da budeš majka našega spasitelja, molim te da me obaviješ svojom majčinskom ljubavlju i zaštitom. Kao što si s ljubavlju prihvatila Božji poziv i s vjerom rekla da, tako te molim da mi pomogneš da ja s vjerom i povjerenjem prihvatim Božji plan za moj život. Molim te, Mario, da me zagovaraš kod svoga sina Isusa Krista. Ti koja si ga držala u naručju i ljubila ga, znaš što je najbolje za moje srce i dušu. Moli za mene da me Gospodin sačuva od svakog zla, da me zaštiti od napasti i da me vodi putem svetosti i mira. Majko Božja, tvoj me primjer uči poniznosti i predanosti. Uči me da budem hrabar u vjeri kao što si ti bila i da uvijek tražim Božju volju u svom životu. Molim te, budi uz mene i moju obitelj, čuvaj nas i vodi nas kroz ovu noć. Neka tvoja nježna ruka počiva na meni dok spavam, donoseći mi mir i spokoj. Neka tvoj zagovor kod Gospodina bude moje svjetlo u tami, moje utočište u olujama i moja snaga u slabostima. Gospo, s tobom uz mene znam da mogu zaspati u miru, jer ti bdiješ nada mnom, kao što si bdjela nad svojim sinom. Hvala ti što me vodiš, štitiš i voliš, sada i uvijek. Amen.